Grupa Bold predstavlja singl i spot Da mi je znati. Tereza Kesovija dolazi u Istru, 22. lipnja pjeva u Svet Vincentu. Rapsodija novi singl Martina Žuneca. Dance party u Dalibor Petko Show. Vladan Živančević predstavlja Ulicu Jorgovana, novi singl s albuma Crazy Sea. Da mi je znati, s kim se sad budiš, da mi je znati, s kim se sad ljubiš, da mi je znati, s kime se smiješ, da mi je znati. Večeras sam u tami, prolaze slike kroz hodnike sjećanja, lijepi trenuci što vrati se neće nikada. Vlakovi odlaze u miru dani svi, zašto si sad budiš, da mi je znati, s kim se sad ljubiš, da mi je znati, s kime se smiješ, da mi je znati, da mi je znati, s kim se sad budiš, da mi je znati, s kim se sad ljubiš, da mi je znati, s kime se smiješ, da mi je znati. Krošnjama odnosi snove, sjetiš li se ikad mene u noći poput ove, i misliš li na ljubav i naše promašene snove. Vlakovi sad budiš, da mi je znati, s kim se sad ljubiš, da mi je znati, s kime se smiješ, da mi je znati, da mi je znati, s kim se sad budiš, da mi je znati, s kime se ljubiš, da mi je znati, s kime se smiješ, da mi je znati. S kim se sad ljubiš, da mi je znati, s kim se sad ljubiš, da mi je znati, s kim se sad ljubiš, da mi je znati. Legendarno ime naše glazbene scene Tereza Kesovija održat će koncert 22. lipnja u prekrasnom Morosini Grimani Kaštelu u Svet Vincentu. Ovo će biti prilika da se svi ljubitelji Terezine glazbe okupe i uživaju u nezaboravnom glazbenom iskustvu.
posljednja i prva ljubavi, prijatelji starih gdjeste, nono, dobri moj nono, za jedan tren, ja ću uvijek biti tvoja, to sam ja, što je ostalo od ljubavi. Samo su neke od pjesama čiji stihovi u Terezinoj izvedbi nikoga ne ostavljaju ravnodušnim, a pjevaju ih cijene i vole sve generacije. Vidjelo se to i na nedavnom Terezinom koncertu u Zagrebačkoj tvornici kulture. Ono što mi je bitno, to kažem u prvoj pjesmi večeras, ja stojim na sceni i volim ljude. Svu ljubav svijeta mogu da dam. Biće pjesme dok mene bude. Kad nema više pjesme, nema ni mene. Dakle, na taj način nekako, ono, lijepo mi je. Ja sam tu ne samo zato što oni tako hoće, nego što i ja to hoću, i jer ih volim. Volim ih iz davnih vremena kad sam počela. To je i danas tako, to će biti dok sam živa. Jedna od najvećih glazbenih zvijezda ovih prostora pružit će Istrijanima nezaboranu večer vrhunske glazbe. Koncert kreće u 20 sati i 30 minuta. Nakon singlova Ono najbolje i Priča kao mi, mladi svestrani glazbenik Martin Žunec objavio je svoj treći singl Rapsodija. Rapsodija je biti ja, kad me voli od svih žena, ona najljepša. I dalje smo ostali u nekom ljubavnom tonu. Radi se o veseloj, bezbrižnoj ljetnoj pjesmi koja ima taj svoj, tu neku igru riječi na refrenu. Rapsodija je biti ja, a onda tek u nastavku otkrije kad me voli od svih žena ona najljepša. Iz moje perspektive to je situacija kad se jako zaljubiš u neku osobu koja ti je stvarno najbolja od svih osoba do sad, najljepša, najprivlačnija itd. I onda s vremenom gle čuda ona se zaljubi u tebe i onda si onako skeptičan kao, je li to moguće? Hoću se sad probuditi, je li ovo skrivena kamera, ali na kraju shvatiš da si zapravo samo jako sretan. Kao i na prethodna dva singla, Martin potpisuje tekst i glazbu za svoju novu pjesmu, a u produkciju i aranžman upleo se Mihael Blum. Za pjesmu je snimljen i spot koji svojim kadrovima mami na ljeto. Spot je snimljen na jednoj predivnoj plaži uz more. Pokušali smo gledatelje staviti onaj bezbrižni ljetni mood kad uživaš u suncu i ljeto i ništa drugo te ne dira. Trebali smo imati jednu filmsku romansu, ali nažalost korona nam je pokvarila planove dan prije snimanja i onda je sve spalo na mene. Morao sam biti sam, ali mislim da je ta priroda spasila cijelu priču i da video jako lijepo teče uz pjesmu. Nakon novog singla Žunec nastavlja stvarati i nastupati. Pa sviram i pjevam stalno jer pripremamo dva koncerta na otoku Viru. 4. i 10. 8. Tako da za sad se vidimo tamo, ali naravno moguće da se još između popune datumi, tako da najbolje je provjeriti na Instagramu, Facebooku i tako dalje. Martin polako, ali sigurno objavljuje svoje nove uratke, a nada se da će nakon dovoljno materijala doći vrijeme i za album Prvijenac. Pa s obzirom da sam pjevački novo ime na sceni, mislim da u današnje vrijeme nema baš smisla odmah baciti album van sa, ne znam, 15 pjesama, nego ići single po single, pa negdje tamo oko polovice zaokruži cijeli album do kraja. Ljubav glavnu riječ nam je ukrala. Nedjeljno popodne provedite uz Dalibor Petko Show i Dance Party. U goste stižu ikone dance scene u Hrvatskoj. Kod Petka smo, kao i uvijek, imali vrlo zanimljive jedne izazove, gdje se onda na kraju obično svi posvađamo, ali ok, ovaj put je prošlo jako dobro. Grupe ubrzo kreću sa zajedničkim nastupima, a prvi je u Opatiji. Ja se pripremam svaki dan. Ja isto, ja spavat rano. Ustajem se kasno. Zato što će u Opatiji biti rano, koncert neće biti. Druga je vremenska zona kod vas tamo, ne? Čim prođeš ovaj... Ali znaš šta je dobro kod ove? Da, šta je dobro kod ove turneje, što stvarno počinje sve rano, većinom su to koncertni. Da, pa to je turneja za penzionere. Uživajte uz poznate dance hitove, ove nedjelje samo na CMC televiziji. Ovo je Karma. Ovo je Kolonija. Gledamo se ove nedjelje u Dalibor Petko Show!